Kada je u prosincu 2011. godine osnovano udruženje stranih ulagača u Hrvatskoj, danas popularno zvani FIC, Hrvatska je bila pri kraju svojih pregovora i na pragu ulaska u Europsku uniju. 15-ak većih stranih kompanija, tada koje su bile aktivne u Hrvatskoj, pokrenulo je FIC sa željom da neovisno od zemlje porijekla stranog ulagača, potakne dijalog sa vladom i sa mjerodavnim državnim institucijama o poboljšanju poslovnog okruženja za strane ulagače. Kako bi Hrvatska postala atraktivna investicijska destinacija i privukla što više kvalitetnih inozemnih ulagača. Sa željom naravno za što bržim razvojem hrvatskog gospodarstva i približavanju barem prosjeku razvijenosti nekog standarda Europske unije. Osim bilateralnih sastanaka sa predstavnicima državne izvršne vlasti, FIC tu komunikaciju tradicionalno objavljuje putem svoje bijele knjige, kao jedne liste preporuka za koje smatra da su u tom trenutku najpotrebnije i najaktualnije za poboljšanje investicijske klime. Danas smo ponosni što možemo predstaviti 7. bijelu knjigu. Sada pod nazivom Konkurentnost Hrvatske nakon dovršetka procesa evropskih integracija jedno novo poglavlje. Od prve bijele knjige 2013. godine do danas Hrvatska je napravila značajne iskorake i ojačala svoju poziciju u međunarodnom gospodarskom okruženju. Zakonodavstvo je prilagođeno u velikoj mjeri evropskim standardima, stabilnost financijskog i bankarskog sustava osigurava i stabilnost cjelokupnog našeg gospodarstva.